Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobro mi došli u još jedne otočke putopise. Na samom početku od sveg srca vam želim sretan i blagoslovljen Božić. Evo ovako, malo po malo približili smo se i kraju još jedne godine. Drago mi je da ste cijelu ovu godinu bili uz nas, da ste pratili sve ono dobro što se događa u otočkom kraju i naravno da imamo veliku želju tako dobro zakoračiti i u sljedeću, no možda još i malo više. Evo nas u još jednoj emisiji Otočki putopisi i pozivam vas da u narednim minutama ostanete zajedno s nama. A održana je i posljednja ovogodišnja sjednica Gradskog vijeća grada Otoka, na kojoj je usvojen proračun za iduću godinu. Očekivani prihodi i rashodi iznosit će 32 milijuna kuna, rekao je gradonačelnik Josip Šarić, koji je napomenuo da je novi proračun uslijed završetka provedbe europskih projekata nešto manji u odnosu na proračun za tekuću godinu. Slijedi nam prilog. Godinu ranije proračun grada Otoka bio je u vrijednosti od 74 milijuna kuna, što potvrđuje uspješnost u povlačenju sredstava iz europskih fondova, mišljenja je prvi čovjek grada. To su poduzetnički inkubator, čija je vrijednost oko 14 milijuna kuna, izgradnja novog vrtića 7,5 milijuna kuna i izgradnja bioekološkog edukacijskog centra na Virovima, čija je ukupna vrijednost bila oko 30 milijuna kuna. Projekti koji su danas realizirani razlog su u smanjenju proračuna s nekadašnjih 74 na 32 milijuna kuna za iduću godinu. Za sljedeću godinu očekujemo i nove projekte kad se tiče europskih fondova. To je nastavak projekta Zaželi koji nam je iznimno bitan za naše sugrađane starije dobi. I očekujemo početak izgradnje Doma kulture u Komletincima. Prijavili smo se na natječaj koji je bio objavljen. Njegova vrijednost je oko 9 milijuna kuna. I pandemija koronavirusa je ostavila traga na ekonomskom i gospodarskom polju ove jedinice lokalne samouprave, što je direktno utjecalo na smanjenje prihoda u gradskoj blagajni od 2,5 milijuna kuna, rekao je Šarić. Za očekivati je tako biti i na godinu. I dobili smo dva veća korisnika našeg proračuna u značajnijem iznosu, to je dječji vrtić u Otoku gdje imamo 7 novo zaposlenih djelatnica i to je javna ustanova, odnosno ustanova Virovi, bioekološki centar gdje imamo 14 zaposlenih i grad Otok otprilike 1/3 sredstava za njihov rad, funkcioniranje i za isplatu plaća osigurava u proračunu. Unatoč smanjenju u proračunu, grad Otok neće stati po pitanju investiranja i ulaganja u projekte u korist lokalne zajednice. Zajedničkim snagama grada i općine Bošnjaci bit će realiziran 2,5 milijuna kuna vrijedan projekt dovođenja elektroenergetskog kabela do novootvorenog bioekološko-edukacijskog centra na Virovima. Potpisali smo još jedan ugovor za izgradnju ceste prema Virovima u iznosu od 4 milijuna kuna, gdje grad će uložiti svojih milijun kuna i očekujemo još jedan takav ugovor tijekom sljedeće godine i time bi u potpunosti onda asfaltirali ovaj dio ceste od Otoka do objekta. Plan za iduću godinu je i početak izgradnje kapelice na groblju u Otoku. Za tu je namjenu ishođena građevinska dozvola, a početak radova očekuje se na proljeće. Godinu na izmaku prvi čovjek grada ocijenio je pozitivnom ocjenom. A sljedeća godina, sukladno ovim našim planovima i programima koje smo predvidjeli, također će biti dobra, bit će investicijska, bit će puno radova i to je ono što je najvažnije, da stvaramo što bolje uvjete za razvoj i gospodarstva i života na području našeg grada. I da time ispunjavamo svoju zadaću, ostvarujemo dobre rezultate na zadovoljstvo sugrađana, zaključio je Šarić. U središtu Otoka upriličen je zanimljiv program u duhu tradicije. Uoči četvrte adventske nedjelje članovi zajednice Vjera i svjetlo upalili su posljednju adventsku svijeću. Nakon toga uslijedio je zabavni program u kojem su sudjelovali vrtički mališani, gagulančići iz Komletinaca, učenici osnovnih škola Otoka i Komletinaca te otočki gradski zbor. Motom razovi su izmamili osmijeh na licima najmlađih jer podijelili su poklone. Evo kako je to bilo. Paleći ovu četvrtu svijeću, svijeću anđela,
i svijeću pouzdanja na zadnju nedjelju Došašća, pred nama su nositelji radosne vijesti. Radosti i sreće o pripremi za nadolazeći Božić nije nedostajalo niti u gradu Otoku. To je znak da nam je vrijeme priprave za blagdan Kristovog rođenja polako pri kraju i da se uskoro radujemo dolasku i rođenju našeg spasitelja, gospodina Isusa Krista. Uz poruku svim vjernicima i želju. Da se najprije duhovno pripravimo za blagdan Isusovog rođenja, a to je da pristupimo sakramentu pomirenja, da se izmirimo sa svakim s kim nismo možda u miru, s kim nismo u ljubavi, da prijeđemo preko onih svojih zajedljivosti i svojih malih nekakvih prepirki, svađi, da možemo svi zajedno u radosti i veselju dočekati blagdan Kristovog rođenja. A upravo je Božić vrijeme dijeljenja sreće, ljubavi, dobrote, zajedništva i veselja, što su svojim sugrađanima poželjeli i svi sudionici programa. Program se sastoji od nastupa djece iz vrtića, dakle što su priredile odgojiteljice. Tu su i školska djeca škole Josipa Lovretića iz Otoka, škola Vladimira Nazora iz Komletinaca, nastupa gradski zbor Otok i naravno tu je tamburaški sastav Zlatno klasje koji to sve uglavnom prati. Cijelu ovu otočku adventsku priču dodatno su začinili moto mrazovi koji su svojim darovima izmamili osmihe na licima malih otočana. U ovoj godini na području Otoka i Komletinaca je rođeno 47 beba, 23 djevojčice i 16 dječaka. Nekoliko puta godišnje otočki gradonačelnik Josip Šarić organizira susret s roditeljima novorođene djece. Učinio je to ovoga puta povodom nadolazećih blagdana i uručio jednokratne potpore novopečenim roditeljima. Za prvo dijete, grad Otok, roditelje dariva s 5, drugo sa 7, a treće s 10.000 kuna. Ukupno je izdvojeno 389.000 kuna koje su dobile 25 obitelji s područja grada Otoka. Grad Otok za prvo dijete daje 5, a za drugo 7, za treće 10.000 kuna. Upravo je potonji iznos primila i Maja, majka četvero djece. Znači dosta, mi sad za njega dobijemo 10.000 kuna. Šti Noa nešto reći? Dvomjesečni Noa nije imao komentar, ali osmijeh je govorio više od riječi. On je samo jedan od onih koji je iskazao zadovoljstvo ovakvom potporom. Potpora grada znači dosta i puno, nije nešto pretjerano, ali je lijepo od grada u svakom slučaju. 5.000 kuna za prvi. Hvala gradonačelniku u svakom slučaju na tome. Djeca su neizmjerna sreća i veselje, mijenjaju život iz korijena i pri tome zahtijevaju mnogo toga, potvrdio je i Marko koji je na prijemu primio jednokratnu potporu za svoje prvo dijete. Jako dobra cifra i mislim da može jako puno pomoći u, kako da kažemo, opremanju djeteta i svim stvarima koje su potrebne za njega. Cilj je, kako se moglo čuti, pomoći mladim obiteljima u njihovom svakodnevnom životu. A koliko je gradska vlast zadovoljna brojem novorođenih na području Otoka i Komletinaca, upitali smo prvog čovjeka grada. Jesmo li zadovoljni brojem beba? Ne baš. Nažalost, Otok je kao i sve naše sredine još uvijek negativan u smislu broja umrlih i broja rođenih. Ali evo, nekako se nadamo i vjerujemo da će to krenuti bolje. Poboljšanje demografske slike, smatra otočki gradonačelnik, može se očekivati osiguravanjem dobro plaćenih radnih mjesta i rješavanjem stambenog pitanja. Puno vjere polaže, ističe Šarić, u najavu novih vladinih mjera Biram Hrvatsku. Ja mislim da kroz jednu takvu mjeru koja je sada i program koji je donesen, koji je uistinu stvarno stimulativan za one mlade obitelji koje su odselile, uz ono što država daje za izgradnju obiteljskih kuća kroz razne programe,
uz ovakve potpore kao što dajemo mi kao grad, županija i tako dalje, da je to uistinu jedna prava pomoć za mlade obitelji koji kreću u novi život. Grad Otok nastavlja, naglašava Šarić, na niz načina ulagati u demografski razvoj. Od jednokratnih potpora za novorođenčad, sufinanciranja boravka djece u vrtićima, kupnje školskih potrepština do različitih potpora namijenjenim upravo mladim obiteljima. I evo došli smo do kraja još jednih otočkih putopisa, poštovani gledatelji. Naime, ovo su posljednji putopisi u ovoj godini. Što vam drugo mogu reći osim da se vidimo u 2022. godini. A ja vam od sveg srca, kako vama, tako i svima nama, želim sretniju, bolju i zdraviju novu godinu. Svako vam dobro želim.